Wake up cold, catch you in the morning with another one in my bed. Okay, moramo ekstremnije metode da primijenimo ovdje sad. Nemo, bre, nemo, pusti. Koji su to metodi? Ne. Kurac. Ajmo intervju, bre, ajmo. Wake up cold, catch, ajde ljudi, šta vam, kako vas ovo nije. Gdje si mi je to? Aj ti uzmi jednu nogu, gledaš drugu, dođi, dođi. Beži! Eto ti šta je, šta je pravi make-up call. Dobar jutro, pazar džik. Svega mi te treba nekako jevreja probuti, samo hladan tuš u vugla i to ti je to. Kao, to si ti? Ade, jasno. Zdravejte, Bogorjevi, че сте тук. В момента сме в разгара на нашите хубави фестивални дни. Пазарджик е фестивал и ние сме много радостни, че може да бъдем част от него. Ще има още много музика, танци, емоции, игри, награди, изненади. Така че останете тук до вечера в 9.30, 7.30 на острова ще бъде купон. Вчера бяхме тук на дневната сцена, имаше роботюнички, които децата правиха разни неща. Те са отново тук, така че може да ги заведете там да си творят. Плюс фестивал. Александър Иванов, аплодисменти за него. Аз бях Лазар Вълчев. Това беше Плюс фестивал. Вие сте нашата публика. Това беше Марко Бутин. Cheers, cheers, nazdravite, nazdravite.
pa. It's a nice festival. Vladimir, metalni set. Ne, ja sam limenik, hvala. Na, da. Samo, da ili ne, samo reći da ili ne. Da! Sad se vraćamo. Kako su tvoji utisci kao frontman? Savršen, ja sam prezadovoljan. Ja sam prezadovoljan. Šta je? Se vraćamo vozom, nekako smo jedinstveni. Ipak se sviđa što se vraćamo vozom, a? Da. Ti zadovoljan isto, a? Sve super. Fantastiko. Evo ga, ovo je naš novi svjetski putnik koji je naučio novi jezik. Reci nam šta znaš. Prosim, ne možemo pričati. Šta rekli čini to? Dođađaš što bi se rekla. Evo ga je naš fotograf i snimatelj. Sad malo formalnosti da rješimo. Stvarno, koncert je bio sasvim perfektan. Korektan. Vi ste se čak i penjali, koliko se meni čini, na bubnjeve. Da, penju sam se. Ako sam mogu to da primetim. Pa jesam. Ponjela te atmosfera, priznaj. A Johnny je dizao publiku sa jednim laganim potezom na... Kako on, to publika... Publika, znaš kako bi je rekao jedan naš pevač? Pevač. Prište skaču, prava je ludnica. Ne znam. Ne znam, je bilo stvarno dobro, atmosfera je bila odlična. Pogotovo onaj kraj kad se on popio na stolicu, kad smo četiri gledali, kaže da se premetne preko toba, baš i pol mi je u glavu. Da, ovo je bez zabavanja stvarno bilo odlično. Nemam nikakvu lošu. Bolju stirku nisi imao. Reci mu nešto. Gdje se ovo gasi, bolje? Nema još da gasi.